Pozdrav dragi moji i dobrodošli u još jedan vlogmas. Danas ćemo pričati o ljetu u Australiji. Kao što vidite, ja sam taman, evo jedno prije pola sata završila s kupanjem u bazenu. Cijeli dan sam se kupala, uživala, radila na laptopu i sve ostalo. Naime, danas je bilo 39 stupnjeva i to me nekako motiviralo da vam ispričam kako to zapravo izgleda ljeto u Australiji, zato što je totalno drugačije onom u Hrvatskoj. Ne znam uopće otkud bi krenula. Za početak, ljeto u Australiji je, kao što i znate, totalno uobrnuto vrijeme kada u Europi i u Hrvatskoj. Dok je vama zima u Hrvatskoj, nama je ovdje ljeto. Dok je vama proljeće, nama je jesen. Dok je vama jesen, nama je proljeće. I dok je nama zima, vama je ljeto. Znači sve je suprotno. Isto kao što su dan i noć. Totalno suprotno. Zato jesmo na drugom kraju svijeta, jel? Što se tiče samog ljeta, kad bi usporedili temperature u Hrvatskoj, kada je ljeto tamo i kada je ljeto tu u Australiji, velika je razlika. I zapravo u cijelom nekom feelingu ljeta je razlika. Iako kad je ovdje, na primjer, 27, imaš osjećaj kao da je 35. Danas je bilo 39 i ja sam imala osjećaj da je bilo 50, iskreno. Zato što je baš jako nekako vruće i sparno. I još vam dođe taj neki vjetrić, kao što sad, imaš feeling, sad će doći malo da me ohladi. Kad ono zapuše, spali ti i obrve i trepavice i sve ti spali. Znači, misliš da ćeš se osvježiti, nećeš se osvježiti. Što se tiče samog odlaska na plažu, to je isto totalno drugačije, zato što kod nas je more. Kod nas je Jadransko more, ovdje je ocean i ocean je jako, jako hladan. Nema tamo plivanja, uživanja, sve laganini, pa ću sam malo brčkat u plićaku, pa ću ja malo tamo plivat. Nema, otvoreno je more. Znači, ok, postoji nekoliko plaža gdje postoji takva vrsta kupanja, ali većinom su tu veliki valovi i većinom ljudi imaju daske za surfanje ili boogie boarding, to vam je ona manja onako daska na kojoj se legneš s prsima i onda hvataš valove i uglavnom fora je star, probala sam i stvarno mi se sviđa. Što se tiče temperatura navečer i preko dana, to je isto velika razlika. Recimo u Hrvatskoj kad je ljeto i navečer je većinom toplo. Tu je nekako više hladno navečer. Ja recimo uvijek kad imam kratku majicu ili kratke hlačice, uvijek moram nositi sa sobom nešto dugih rukava, hudicu, jaknicu, nešto lagano. Također, to se u Australiji događa i trenutno vjerojatno ste čuli na vijestima, stvarno je svuda na svijetu. Postoje tije bushfires ili zapravo požari kao kod nas kad je vruće, samo što je tu puno, puno gore. Jer je australska trava jako suha i sušena. I zapravo tu je suša jako često i manje pada kiša nego u Europi. I ljudi se više bore sa sušom nego kod nas. I pošto je ta trava suha jako, ona jako lako gori i vjetar je jak i vruć, to je onda još 10 puta gore. I eto, baš je sad u okolici Sydneya gore u regiji New South Wales se zove, ja sam u Victoriji, gdje je Melbourne. A Sydney je u New South Wales, tamo su trenutno ti veliki požari i stvarno jako, jako puno hektara šume izgorilo. Baš sam stavila nedavno na Instagram naspram Amazone da je skoro duplo više izgorilo. Jako je tužno zato što jako puno životinja odumire, puno koala. Koale su sad ušle u skupinu životinja koje su već skoro izumrle. I to je jako, jako tužno. I zato je velika razlika na turama, jako je vruće. U Australiji također u gradu kad se vozite sa strane pored ceste postoje znakovi koji vam idu od zelene do crvene. Ovako izgleda kao neka duga i ima ovako strelicu koja pokazuje. I najčešće je to na zelenom, to znači da je najmanja mogućnost od požara i da nije toliko vruće. Kad se ta strelica pomiče, to znači da je sve toplije i toplije. I dani kao što su danas, kad je 40 stupnjeva ili više, strelica je na narančastom ili već na crvenom, što znači da ne smiješ raditi roštilj, ne smiješ potpaljivati nikakve vatre. Također, nama u Melbourneu ni nije čak
tak strašno vruće, stvarno je vruće. Ja najviše što sam doživjela u australskom ljetu je bilo 47 stupnjeva. I mislila sam da će mi se rastopiti mozak. Doslovno. Da će mi se rastopiti faca i da će mi se rastopiti sve živo. Inače u Melbourneu nije ni toliko vruće koliko je na primjer u unutrašnjosti, jer Melbourne je više nekako na rubu Australije i mi dobivamo te vjetrove s oceana i tu hladnoću od oceana. Dok na primjer u unutrašnjosti, ima par videa prije gdje sam rekla da vas vodim na australsko selo, kako to oni kažu tu country, tamo je još toplije jer nemaju vodu blizu sebe i unutrašnjosti su i sve samo ta trava, zemlja od koje je vruće i tamo je još toplije. Znači ako kažu 45, njima je vjerojatno 52, doslovno. Tako da baš nam je od Darcy tata rekao kada je temperatura iznad 35 stupnjeva, ja mislim, da uopće ne smiju izaći van na teren i raditi radnici. Isto tako tu u gradu, ljudi koji rade na zgradama i radnici koji su na baušteli, oni ne smiju uopće izaći van na teren ni raditi ako je iznad 35 stupnjeva. Jednostavno moraju otići doma ili zapravo prekinuti s radom. Da, kada idete na plažu, pošto su plaže pješčane, tamo nigdje nema hlada. Imat ćete hlada jedino ako donesete sa sobom one male šatoriće što ljudi nose sa sobom na plažu, to je jedino. Znači nema hlada, ako je plus 40, vi ste na plus 40. U more ćete ući, ne znam, možda do koljena, do tud, i onak brčkate među tim valovima, onak već kad val završi, onda je već u plitkom nekako manji i nestane, ali malo ćete se osvježiti i izaći van. Nema plivanja, nema hlada, znači uđeš u vodu, osvježiš se i nazad na plažu. Ja iskreno volim plaže u Australiji, još skoro nisam ništa ni vidjela kakve su. Ja sam otišla samo tu u okolici Melbournea i na par plaža u Sydneyu. Idemo u Sydney za novu godinu pa ću vas povesti sa mnom i pokazati vam plaže i tamo. Uglavnom ja jako volim plaže u Australiji, to što sam uspjela vidjeti do sada. Volim pjesak jednostavno, volim kad je to toliko kilometrima daleko, onako puno pjeska, puno plaža i volim jako kad je vruće. Ja sam jedna od tih ljudi, kad je 40 stupnjeva ja sam najsretnija. Jedino me taj vjetar uvijek onako doslovno šokira. Ne znam još šta bih vam rekla o ljetu u Australiji i o toj vrućini i o svemu tome. Stvarno se ne mogu sjetiti, ja uvijek ova videa snimam spontano, nemam nikakve papire, listom čega šta da govorim. Tako da možda sam nešto zaboravila, oprostite. To je bilo to što sam ja imala reći o ljetu u Australiji. Ja sam jako sretna što sam tu. E da, puno ljudi mi je reklo, blago tebi, ja sam zavidna, sad si u kratkim rukama, nama je zima. E ljudi moji, u istoj situaciji, vama, kad je vama zima tamo, meni je ljeto tu. Kad vi uživate na moru i po moru, dok ja gledam svima vama storije, onda je meni hladno. Tako da, tu smo. Na istoj smo razini nekako. Ljubomorna sam ja na vas kad je vama ljeto. Uglavnom, snimit ću vam kako to izgleda Božić i sve ostalo kada je vruće. Hvala vam na vašem vremenu. Nadam se da sam rekla sve što sam htjela. Ako sam nešto izostavila, slobodno pitajte u komentarima. Ja ću vam odgovoriti ili na Instagram pošaljite poruku. Odgovorit ću. I eto, družimo se u sljedećem vlogmasu. Pusa!